Bok, nalazimo se u jednoj kriznoj situaciji, mnogi su u izolaciji, mnogi su uplašeni, neizvjesnost je svuda oko nas. Ideja mi je da vam pokažem jednu odličnu vježbu koju ste vjerojatno, vi koji mi pratite preko YouTube kanala i ostalih medija, ste se već susreli. Riječ je o vježbi Pozdrav suncu koja se sastoji od 20 položaja. Uvijek se volim vraćati toj vježbi zato što mi daje onu smirenost, koordinaciju, elastičnost, snagu, pa čak i kardio, budući se da je kao vrhunski sportaš sam je znao ponavljati u 10 serija u kontinuitetu. Eto, dok neki treneri naglašavaju da treba raditi vani, trenažer i svakakve dopune, ja mislim da je ova vježba kompletna, uz nešto malo trčanja na otvorenom. Imate sve što vam treba, čak je dobra zamjena za plivanje, za triatlonce, iako se neće svi složiti. A možete raditi kod kuće, sa familijom, gdje uvijek trebate ovak balans. Ja sam svoju djecu otjerao da mogu snimiti ovu vježbu, ali jasno je da u ovo doba više nego ikad trebamo taj balans. Kada radimo od kuće, mnogi rade od kuće, kada smo sa familijom, kada djeca nisu u školi, nisu u vrtiću, i u sve to još želimo raditi, naravno na sebi, na svojem fizičkom, pa svako od vaših ukućana, pa onda i vi, koji je to izazov ostati aktivan, a znamo da je to nezamjenjivo. Ako ne možete vani, morate vježbati unutra. Jednostavno, to je ono što će vas održati dugoročno državim i ono što će zadržati onaj well-being u društvu, krenuši od nas samih. Peta, pokažu kako vježba ide. Ruke gore, 1, 2, 3, kobra, 4, most, 5, desna noga iskorak 6, gore, 7, 8, noga na nogu 9, gore, 10 i sad smo na pola vježbe, idemo nazad. 11, desna nazad 12, 13, 14, most 15, zronimo kobru 16, 17, 18, 19, i izdah 20.